Hrvatska po prvi put ima kodeks o otkupu žitarica od kojeg se očekuje da barem malo uvede reda u trženju ratarskih proizvoda. Prilikom njegove izrade Hrvatska poljoprivredna komora inzistirala je na takozvanom austrijskom modelu. U konačnici imamo kodeks sličan poljoprivredno uređenoj Austriji. Pšenica će se tržiti u tri klase, a jedini sporan parametar oko kojeg proizvođači i otkupljivači nisu našli zajednički jezik je primjesa. Ako se i tu vratimo na Austriju, ona iznosi 7,5%, što je komora zagovarala da uđe i u naš kodeks. Kažem u čega ulazi i sitno zrno i lomljena zrna, od tih 7,5% maksimalno je 2% crne primjese. Žito zajednica je željela je vratiti to nazad na 2%. Normalno da se mi to nismo usuglasili i što se tiče primjesa, to su predstavnici Ministarstva poljoprivrede donijeli odluku i ona je sada niti po našem zahtjevu, niti po zahtjevu žito zajednice, ona iznosi 5% kao i što je do sada bilo. Dobro je da imamo kodeks, ističe Brlošić, u očekivanju da će ipak donijeti kakve takve pomake u trženju ratarskih proizvoda, posebice pšenice. No ono što najviše brine ratare je činjenica da kodeks nije obvezujući. Strahuju da u dobrim godinama neće biti u primjeni, a u lošim, kada bude išao na ruku otkupljivačima, hoće. Dešavat će se to da će biti nekoliko grupa, jeli, da će biti pšenica plaćena po kvalitativnim grupama, jeli. Te kvalitativne grupe ovise o sortimentu, ovise o gnojidbi koju ste napravili, dakle o agrotehnici koja je ove godine, sve je to ove godine u biti upitno. Tako da će biti vjerojatno dobra izlika otkupljivačima da plate pšenicu manje negoli su ju, ne znam, plaćali do sada, iako ne znam kako će i to napraviti. Jel? Međutim, u komori ističu da će ono što je dogovoreno za pregovaračkim stolom ipak biti ispoštovano, bez obzira kome išlo na ruku. Izrazili su svoj stav da će oni se veći otkupljivači, a i žito zajednica da će se ipak pridržavati i otkupljivati, vršiti obračun u skladu toga pravilnika. Evo, vidjet ćemo sa prvim urodom što će biti. Nadamo se da će on biti primijenjen, da poljoprivrednici koji imaju kvalitetniju pšenicu i na osnovu te kvalitetnije pšenice da će moći dobiti određen povećan iznos za tu cijenu. Hoće li to uistinu i biti, ostaje za vidjeti, no činjenica je da kodeks, ukoliko se bude primjenjivao, na svoj vrstan način nagrađuje proizvođače koji će ostvariti bolje rezultate u proizvodnji pšenice. Veći bi problem u idućoj žetvi mogla biti mala brojka onih koji će u tome uspjeti. Naime, ove jeseni procjenjuje se posijano je oko 120 tisuća hektara pšenice, nerijetko u izuzetno teškim i vlažnim uvjetima uz minimalna ili nikakva ulaganja u gnojidbu.